Remek dijela. Asger Jorn, u ritmu udaraca labudovih krila, Stedelijk Musei, Amsterdam. U ritmu udaraca labudovih krila. Vrlo evokativan naslov. No prvo veličina. Slika je visoka gotovo 2 metra i široka gotovo 3 metra. Moramo zamisliti da je mnogo veća od nas. Autor ove slike je danski umjetnik Asger Jorn, rođen 1914. godine. Iako je neko vrijeme živio u Amsterdamu, veći je dio života proveo u Parizu. Ovu je sliku naslikao 1963. Izdvojimo prije svega nekoliko pojedinosti, kako bismo vidjeli postoje li kakva uporišta. Puka naznaka lica, dva malena oka i vrišteća usta. Crni potezi kista uokviruju ga poput šala. Teško da ovdje možete otkriti kakav prizor. Je li to još jedno lice, par očiju, žuti nos, nosnice? Ovdje postoji naznaka krajolika. Upalo jezero, grane koje se nadalje nadvijaju, duboke sjene. No ono u središtu, nije li to oko? Kao da ondje netko vreba, proviruje. I ovo, još jedno oko. Vrlo je lako zalutati na pogrešan put i možda vidjeti nešto čega nema. Unatoč tome, postoje naznake da gledamo naseljenu džunglu umjetnikova uma i da slika možda i nije tako potpuno apstraktna kako nam se isprva činila. Postoji trag mašte koja se probija, a i nagovještaj pokreta. A ovdje naslov upućuje na način na koji bismo sliku mogli promatrati, u ritmu udaraca labudovih krila. Oblici koji prevladavaju na slici, ovi su tamni, debeli potezi kista iz kojih kaplje boja. U jakom svjetlu, koje iza njih izvire, vidimo njihove obrise. Tvore slijed oštrih zavoja, poput krila ptica u jatu, zabačenih unatrag. A tople boje iza njih stvaraju dojam zalaska sunca. Priroda gori. Apokaliptična vizija, koja po bojama i dramatskom kontrastu podsjeća na ranijeg skandinavskog umjetnika Edvarda Munka. Isti dojam prirodnih sila koje odražavaju čovjekove strahove i strasti, uzburkano zrcalo naših snova. Labudovi su bijeli, no u skandinavskoj su mitologiji oni i glasnici zle kobi. Oni dakle združuju svjetlo i tamu, život i smrt. Slika se temelji na kontrastu moćnih tamnih oblika i bljedih boja koje ih okružuju. U oba je slučaja boja tekuća, ona kaplje. Simbolika je nejasna. Sukob tamnih i svjetlih sila nikad nije izražen u jasnim slikama, već evokativnim potezima kista u maniri koju likovni kritičari nazivaju apstraktnim ekspresionizmom. 50 godina prije, Kandinski je pokušao utemeljiti načela te vrste subjektivnog slikarstva. Umjetničko djelo, zapisao je Kandinski, na misteriozan i tajnovit način izlazi iz umjetnika. Ono ima snagu da stvori duhovnu atmosferu i samo s tog unutarnjeg gledišta netko može suditi je li to umjetničko djelo dobro ili loše. Drugim riječima, ne postoje objektivni standardi. Možemo samo ispitivati vlastite reakcije uz pomoć onoga što znamo o umjetnikovim namjerama i interesima, jer čak i intuiciji trebaju vodilje, ne želimo li se beznadno izgubiti. Nešto je divlje u ovim oblicima i bojama. Snažna, gotovo okrutna crta koja sa sobom nosi nagovještaj primitivne energije, neukročenih strasti. Svijet je to podsvjesnih maštarija, izraženih ne konkretnim slikama, već neposlušnim metežom boja i linija. Jorna su cijelog života opčinjavali nordijski mitovi i magične sile koje ti mitovi sadržavaju. Odatle i naslov, u ritmu udaraca labudovih krila. Vjerovao je da u slojevima ljudske podsvijesti leže veze tih sila s iskustvom. Ili recimo to na drugi način, slika postaje način da se oslobode demoni. A svijet Asgera Jorna uvijek su nastavali demoni. Na ovoj ranijoj slici,
Oni imaju jasnija lica i grimase. Iz džungle tijela u nas zure oči. Zlokobno i vedro, jedno uz drugo. Teško je odlučiti na kojoj razini odgovoriti. Očito je da je glavni predmet njegova zanimanja ljudska zvijer. Jorn je 1950. napisao: "Čovjeka ne bismo smjeli definirati kao životinju, već bismo kao životinje trebali definirati sebe." Još prije, 1945. lica se jasno ističu u vrtložnim linijama boje. Ponovno je sve napola komično. No ljudska je zvijer i hibrid, napola biljka, neka vrst puzavca. Izvor nadahnuća uvijek su mu nordijski mitovi, koje naslov ove slike jednostavno personaž. Bio je slikar plodne mašte. Snaga njegovih invencija onemogućuje ikakvo priklanjanje običnim hirovima. Na sjeveru, rekao je, nismo tek na hladnim granicama civilizacije, već i preživljavanja, na granici samog života. To je goli krajolik mašte. Upravo je taj sjever na kojem je Asger Jorn odrastao postao mjesto sjećanja, nakon što se 30. godina preselio u Pariz. No s vremena se na vrijeme vraćao kako bi osvježio svoje veze s nordijskim zemljama i mitovima, svojim svijetom mašte, sad prožetim dodirom s nadrealizmom, s čim se predstavnicima upoznao u Parizu. 50. godina čak naslikao i portret jednog od začetnika nadrealizma, pjesnika Guillauma Apollinaira, koji je umro za Prvoga svjetskog rata. Karakteristično je da je taj portret napola vjeran, a napola groteskan. Apollinaire viđen kao snažno mitsko stvorenje. Do 60. godina, kad je nastala i slika s kojom smo počeli, maske i likovi koji rade grimase sasvim su iščezli. Čak i neobični znakovi i simboli ustupili su mjesto mnogo slobodnijem istraživanju boje i pokreta. Pokreta labudovih udaraca krila, koje nikad ne opisuje, već ih samo nagovješćuje oblicima koji se protežu duž platna. Jornov, kako je sam rekao, goli krajolik mašte napada oko bojama Edvarda Munka, a taj napad povezujemo s američkim apstraktnim slikarima koji su u to doba imali takav učinak na europsku umjetnost. Snaga ovih kasnijih slika gotovo je eksplozivna, a tema antičkog labuda prožima mnoge od njih. Ovu je nazvao kao da labudovi pjevaju. Podsjetnik da je u klasičnom mitu ta ptica bila ljubiteljica glazbe, za koju se vjerovalo da prije smrti predivno pjeva. Da je Jorn živio prije 1000 godina, rekao je njegov bliski prijatelj, bio bi lutajući pripovjedač saga. Važnije je možda, je li apstraktno slikarstvo dovoljno snažno sredstvo da prenese težinu i značenje mita? Prenosi li slikarstvo mit ili ga gubi? I je li to uopće važno? Očaranost nordijskom mitologijom možda je bila važnija za Jorna nego za gledatelja njegovih dijela. Njegovi su izvori, kao i izvori glazbenika, skriveni iza onoga što stvara. I kao što je slučaj s ovom slikom koja potječe iz godine njegove smrti, malo je umjetnika popunilo platno tolikim vibracijama i sirovom snagom. Kao da je slikao samim prirodnim elementima. Njegove boje, linije, pa čak i slučajno strujanje i kapanje boje, doimaju se kao da izražavaju energiju i moć prirodnih sila. A upravo su mu te sile predstavljale nezaobilazni sastojak mita, legende rođene iz čovjekovih čuđenja i straha od prirode. Asger Jorn preminuo je 1970. u dobi od 56 godina. Na jednoj slici ima više toga, rekao je, nego u cijelom raju estetske teorije. Odabrala Neda Ric, prevela Lada Davidovski, obrada Hrvatska radio televizija 1996.